oproštiti. Neoprostivo je ovo, jer Srbija za svoje, za svoje zločine koje je napravila na Kosovu mora prvo tražiti oprost i Srbija mora se povući sa svojim ciljevima da okupira opet Kosovo i bilo bi najbolje za Srbiju da priznaje Kosovo kao neovisnu državu, jer Albanci su prvi koji su na Balkanu i mi smo ili Rupelazgi, i ako povijesno to idemo gledati i evropsku povijest i možemo reći da su Albanci i Hrvati bogovi Balkana, ali pošto se radi o zlouporabi vlasti kod nas, onda se degradira i naša povijest i naša nacionalnost i mi gazimo našu krv koju smo prolili i to krv naše djece i nevinih ljudi koji su istjereni od strane Srbije. Stoga Srbija je, treba što prije se povući i priznati integritet Kosova, jer Kosovo se nalazi na svojem mjestu, jer kao što sam rekao i malo prije, treba priznati Kosovo i da se distancira od provokacija i da nastavi sa svojim radom. Gospodine Mola, hvala na